Lijepi pozdrav svima. U ovom videu naučit ćemo što znači racionalizirati nazivnik. Prvo pojasnimo riječi iz naslova. Što je to nazivnik? Riječ nazivnik ima veze sa razlomcima. Naprimjer, ako imamo razlomak 2/5, onda broj 2 je brojnik, a 5 je nazivnik. Dakle, nazivnik je donji broj u razlomku. Sad pojasnimo riječ racionalizacija. Riječ racionalizacija ima veze sa racionalnim brojevima. Kakvi su to racionalni brojevi? Racionalni brojevi su razlomci i svi oni brojevi koje možemo pretvoriti u razlomke. Dakle, koji brojevi spadaju u racionalne? Pa kao prvo, razlomci. Nadalje, što je sa prirodnim brojevima? Spadaju li oni u racionalne? Dakle, može li se, na primjer, broj 5 pretvoriti u razlomak? Može. Jednostavno 5 prepišem u brojnik, u nazivnik dopisujem 1. Što je sa cijelim brojevima, dakle i negativnim brojevima? Pa i oni spadaju u racionalne jer i njih lako pretvaramo u razlomke. Što je sa decimalnim brojevima? Kako se decimalni broj pretvara u razlomak? Znači, taj broj bez točke prepišemo u brojnik, a u nazivnik ide ili 10 ili 100 ili 1000 itd. Dakle, gledam koliko tu decimala imam, ako je jedna, onda ovamo ide jedna nula. Znači, tu je u nazivniku broj 10. Nadalje, i mješoviti brojevi spadaju u razlomke, na primjer 2,3. Kako se to pretvara u razlomak? 2 puta 9 je 18, plus 3 je 21, kroz 9, i tako dalje. Dakle, svi ovi brojevi spadaju u racionalne brojeve. Postoje li brojevi koji ne spadaju u racionalne brojeve, dakle koji se ne mogu napisati u obliku ovakvih razlomaka? Odgovor je da postoje. Njih smo upoznali u prvoj cjelini u 8. razredu. Naprimjer, korijen iz 2. Ako ukucamo u digitron korijen iz 2, vidjet ćemo da je on približno jednak 1,4. Digitron će nam izbaciti još nekoliko decimala, međutim ovaj broj ima beskonačno mnogo decimala. One se ne ponavljaju periodički, te stoga taj korijen ne možemo napisati u obliku ovakvih razlomaka koji i u brojniku i u nazivniku imaju prirodni broj ili cijeli broj. Dakle, korijen iz 2 nije racionalan broj. Slično tome, korijen iz 3 također nije racionalan broj, on je približno jednak 1,7, ali isto tako ima beskonačno mnogo decimala. On također nije racionalan broj. Što je sa korijenom iz 4? Korijen iz 4 se da izvaditi, on je jednak 2, a prirodni brojevi, rekli smo, spadaju u racionalne jer se daju napisati kao razlomci. Dakle, korijen iz 4 je racionalan broj. Dakle, svi korijeni koji se mogu izvaditi su racionalni brojevi, a svi oni koji se ne mogu izvaditi nisu racionalni brojevi. I da se sad opet vratimo na naslov. Što bi značilo racionalizirati nazivnik? E sad, u nazivniku nam se može pojaviti korijen. Takve slučajeve do sad nismo susretali, ali evo, ovdje je jedan takav primjer. Možemo dakle imati 3 kroz korijen iz 2. Dakle, ovdje je u nazivniku korijen koji se ne da izvaditi, prema tome ovaj nazivnik nije racionalan broj. Racionalizirati nazivnik znači nazivnik učiniti racionalnim brojem, a to znači nekako ovaj korijen izbaciti iz razlomka. To znači da mi sad tražimo neki drugi razlomak koji će biti jednak ovom razlomku, ali s tim da u ovom nazivniku više ne bude korijena. Kad nađemo takav razlomak, onda ćemo reći da smo ovdje racionalizirali nazivnik. Kojim postupkom se traži takav razlomak, naučit ćemo uskoro. Prije toga prisjetimo se još nekih stvari u vezi razlomaka. Prisjetimo se što je to proširivanje razlomaka. Proširiti razlomak znači i brojnik i nazivnik pomnožiti istim brojem. Naprimjer, ako imamo razlomak 1/2 i ako taj razlomak želimo proširiti brojem 4, to znači da ćemo i brojnik i nazivnik pomnožiti sa 4. Što tada dobivamo? 1 puta 4 je 4 i 2 puta 4 je 8. Dakle, proširivanjem ovog razlomka brojem 4 dobili smo ovaj razlomak.
Pitanje je u kakvom su međusobnom odnosu ova dva razlomka, koji je veći. U tu svrhu skicirajmo to. Jedna polovina kruga znači da krug dijelimo na dva jednaka dijela i bojamo pola. A 4/8 kruga, na koliko dijelova ovdje dijelimo krug? Na 8. Ovo su 4, još po pola. Evo imamo 8 jednakih dijelova, a bojati ih trebamo 4. 1, 2, 3, 4. I sad zamislimo da su ovo pice. Ivo je pojeo onoliko pice koliko je tu obojano, a Mato koliko je tu obojano. Ko je pojeo više? Odgovor je da su pojeli jednako, jer je i Mato zapravo pojeo pola pice, isto kao i Ivo. Dakle, ova dva razlomka su jednaka. Ovime smo se prisjetili da proširivanjem razlomaka dobivamo razlomke koji su jednaki početnim razlomcima. Dakle, ako i brojnik i nasljednik pomnožim istim brojem, dobit ću razlomak jednak početnom razlomku. Tu je malo drugačija podjela, ali količina koju opisujete razlomak jednak je ovoj. I sad se vratimo na racionalizaciju nazivnika. Na primjer, imamo razlomak 5/√2. Malo prije smo rekli da racionalizirati nazivnik znači nazivnik učiniti racionalnim brojem, odnosno trebamo izbaciti korijen iz nazivnika pa će tada nazivnik postati racionalan broj. Pa da vidimo što možemo s ovim razlomkom učiniti da nađemo takav razlomak. Kao prvo ću taj razlomak prepisati, a nakon toga ga idem proširiti sa nekim brojem. Dakle, i brojnik i nazivnik ću pomnožiti sa istim brojem. Sa kojim brojem da pomnožim brojnik i nazivnik? Drugim riječima, sa čime trebam pomnožiti ovaj korijen iz 2 pa da mi korijen nestane? Odgovor je, trebamo pomnožiti upravo sa tim korijenom. Dakle, jednostavno ovdje prepišem ovaj korijen i dopišem ga i u brojnik. Dakle, ovdje budući da ću i brojnik i nazivnik množiti sa istim, to je znači proširivanje razlomka i time ću dobiti razlomak jednak početnom. Idemo sad to pomnožiti. 5 puta korijen iz 2 je 5 korijena iz 2, a korijen iz 2 puta korijen iz 2, kada nešto množimo sa samim sobom, to znači da to kvadriramo. Dakle, ovo je korijen iz 2 na kvadrat. A budući da su korijenovanje i kvadriranje suprotne računske operacije, one se ovdje pokrate i ostaje nam broj 2. Dakle, u nazivniku je rezultat 2. I kao što vidimo, time smo izgubili korijen iz nazivnika. Dakle, ovaj početni razlomak jednak je ovom kojeg smo dobili na kraju, 5/√2. Pritom smo iz nazivnika izgubili korijen, to znači nazivnik je postao racionalni broj, pa to znači da smo ovim postupkom racionalizirali nazivnik. Istina, time nam se korijen pojavio u brojniku, ali to ne smeta. Bitno je da smo korijen izgubili iz nazivnika. Krenimo na još jedan primjer. U idućem primjeru racionalizirajmo razlomak 6/7√3. Kao što smo vidjeli u gornjem postupku, prvo prepišemo taj razlomak, znači 6/7√3, a nakon toga i brojnik i nazivnik pomnožimo sa istim brojem i to takvim da nam nestane ovaj korijen. Da bi taj korijen nestao, upravo sa njim treba množiti, znači sa √3/√3. Množimo prvo brojnike, 6 puta √3 je 6√3, a u nazivniku prvo imamo ovaj broj koji nije pod korijenom, njega prepišem, dopišem puta, i √3/√3 je 3. Ovo množenje korijena je nešto što smo savladali već ranije. Sad još ovdje možemo srediti rezultat. Dakle, prvo ovo dolje pomnožim, odnosno prvo prepišem 6√3, a ovdje dolje mogu množiti 7 puta 3 je 21. I u ovom primjeru možemo još malo srediti rezultat. Naime, ovdje možemo kratiti 6 i 21, može se kratiti sa 3, oba broja su dijeljiva s 3. Ovdje ću usput odmah pitati možemo li i ovo kratiti, 3 i 21 sa 3. Odgovor je da ne možemo. Dakle, broj koji je pod korijenom i onaj koji je van korijena ne možemo kratiti, već možemo samo ova dva koja su van korijena. Ovdje još naglasimo to da je ovdje kraćenje dozvoljeno zato što se ovdje skriva puta.
Kada bismo imali plus ili minus u brojniku, onda se ne bi moglo kratiti. Dakle, kratiti možemo samo kad su množenja u brojniku i nazivniku. I skratimo, dakle, 6 je 21 sa 3, 6 podijeljeno sa 3 je 2, 21 podijeljeno sa 3 je 7, pa je to jednako 2 korijena iz 3 kroz 7. I ovaj se rezultat više dalje ne može skratiti. Time smo riješili i ovaj primjer.